Poštovani dame i gospodo, dobrodošli na svečanu sjednicu općinskog vijeća općine Sukošan povodom dana općine. Odmah na početku ove svečane sjednice prisjetimo se svih onih koji nisu među nama, a koji su svoje živote podarili na oltar drage nam domovine. Prisjetimo se svih poginulih hrvatskih branitelja i civilnih žrtava Domovinskog rata. Odajmo mojim dužnu počast minutom šutnje. Neka im je vječna hvala i slava. Zahvaljujemo se svima vama koji ste se odazvali na ovu svečanu sjednicu i odmah na početku pozivam predsjednika općinskog vijeća općine Sukošan, gospodina Tomislava Dražića, da pozdravi skup. Prisutnima na početku da se zahvalim svima koji ste danas došli uveličati dan općine, dopustili mi prije svega na početku ove svečane sjednice pozdravim obitelji poginulih hrvatskih branitelja, predstavnike udruga stradalnika Domovinskog rata, zamjenika župana Zadarske županije gospodina Božidara Longina, predsjednika Skupštine Zadarske županije gospodina Željka Lončara, sve prisutne gradonačelnike i načelnike, prisutne upravitelje, direktora županijske uprave za ceste gospodina Milo Fabijana, predsjednike sredstava javnog priopćavanja, dobitnike općinskih godišnjih priznanja, sve članove vijeća, načelnika i gradonačelnika općine Sukošan. Štovani dožupane, štovane dame i gospode, dragi prijatelji, najprije bi na početku zaželio svima žiteljima općine Sukošan sretan dan općine. Čast mi vas je pozdraviti na današnji dan kada općina Sukošan slavi svoj dan 21. godinu osnutka i dan obrane mjesta Sukošan i Debeljaka srbočetničke vojske. Štovani, danas se na ovom mjestu trebamo sjetiti naših branitelja, oni koji su dali najviše što se može dati, a to je svoj život. Oni su čast i ponos ove općine i drage u Hrvatske. Općina Sukošan se razvila u jedinicu lokalne zajednice u kojoj je ugodno živjeti, a što se ostvaruje i vidi svaki dan. Za razvoj ove sredine postoje velike pretpostavke. Jedna od bitnih pretpostavki kvalitetnog razvoja općine je vodovodizacija naselja općine Sukošan. Ostavljena je dovršena mjesna vodovodna mreža u Borici kao obnova vodovodne mreže u mjestu Sukošan. Također je veliki korak u razvoju izgradnje kanalizacije Sukošanu koja ulazi u drugu fazu. Jedan od bitnih elemenata je uređenje obalnog pojasa Sukošan koji bi trebalo započeti nakon rješenja usvajanja prostornih planova. Pozdrav obzirom da nema i neće biti toliko kao do sada financiranje infrastruktura obnove sa strane države, moramo se okrenuti traženju financije iz strukturnih europskih fondova, kao i svome radu iznalaziti načine povećanja proračuna iz kojih se financiraju sve sastavnice unutar općine. Svi mi koji živimo tu moramo pridoniti razvitku ove sredine, ove općine, a pogotovo mi koji smo direktno vezani uz funkcioniranje općine. Samo neka sve funkcionira kako funkcionira naše općinsko vijeće. Treba stvarati takve uvjete da apsolutno svi mogu imati iste uvjete i u Sukošanu, i u Debeljaku, odnosno u Borici i Glavici. I što da na kraju kažem, nego još jednom svim žiteljima općine Sukošan zaželiti sretan dan općine, a dobitnicima općinskih priznanja čestiti na dobrim nagradama, a posebno našim generalom Anti Gotovini koji postaje počasni građanin naše općine. Danas je bio spriječen biti tu među nama zbog svojih neodgodivih obaveza. Hvala vam još jednom što ste se odazvali našu proslavu i živjeli. A sada mi je čast
pozvati našeg domaćina, načelnika općine Supašan, gospodina Antu Martinca, da se obrati skupu. Evo, poštovani dragi prijatelji, ja vas također sve skupa pozdravljam i sve one koje možda, predsjednik vijeća zaboravio, ja mislim da nije, ali pa ako ima nekoga koga on nije pozdravio, ja pozdravljam njegovu. Evo, kao što znate, danas okupljeni obilježavamo dan naše općine i 22. obljetnicu Dana obrane. Dana, sjećate se, svake godine to ponavljamo i ponavljat ćemo, hvala Bogu, kada su hrabri mještani i pripadnici Hrvatske vojske spriječili pokušaj prodora srbočetničke vojske na Jadransku magistralu u namjeri da Hrvatsku presijeku na dva dijela. Iako je kriza nažalost još uvijek prisutna i proteklih godinu dana, nažalost još uvijek nismo smogli snage da nastavimo s našim planiranim aktivnostima. Na samom početku mog izlaganja malo ću se osvrnuti na izgradnju kanalizacijskog sustava. Kao što znate, u ovaj projekt smo krenuli zajedno sa susjednom općinom Bibinje i zajedničkom komunalnom poduzeću. Izgradnja sustava, ova dva naselja sastoji se od 5 faza koje su definirane idejnim projektom. Nulta faza koju smo izgradili uključuje izgradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda zajedno s podmorskim ispustom i dio gravitacijskog cjevovoda za priključak lokalnog stanovništva. Uređaj za pročišćavanje otpadnih voda je predviđen za maksimalno 20.180 ekvivalent stanovnika. Da podsjetim, podmorski ispust je ukupno duljine 2.801 metar, od čega je podmorski dio dug 1.477 metara, a krajna točka polaganja u moru je na dubini od 30 metara. Za isti projekt ishodili smo upravnu dozvolu za podmorski ispust, dok za uređaj očekujemo naredni dan. Ukupna cijena nulte faze iznosila 11.636.000 kuna bez PDV-a. Sugožanci su tada znali kazati sve je to lipo, ali kada će bageri doći u Sugoša. Kako sam i najavio točno prije godinu dana za ovom govornicom, tako je bilo, odmah nakon dana očina. Dakle, započeli smo sa izgradnjom prve faze, koja obuhvaća izgradnju gravitacijskih cjevovoda ukupne duljine 8.120 metara, odnosno tlačnih cjevovoda ukupne duljine 2.250 metara, te 5 crpnih stanica. Također je u sklopu prve faze rekonstruirana crpna stanica Marina. Cijena dovršetka prve faze, čiji nastavak kreće 1. listopada ove godine, dakle za 10 dana, iznosi cirka 25 miliona kuna bez PDV-a. Paralelno sa ovim, pred krajem je i projektiranje druge i treće i četvrte faze izgradnje sustava odvodnje. U sklopu ovih projekata bit će izrađen i projekt rekonstrukcije postojeće vodovodne mreže. Vrijednost izrade ovih projekata iznosi 882.000 kuna, a procijenjena vrijednost zajedno s rekonstrukcijom vodovodne mreže iznosi 41.100.000 kuna. Nakon ishodovanja potvrde glavnog projekta, koje očekujemo u prvoj polovici 2015. godine, isti će biti apliciran u strukturne EU fondove komponenta IPA 3. U tijeku je izrada, kao što sam već napomenuo, i sustava odvodnje i kompletna rekonstrukcija vodovodne mreže sa sekundarnom mrežom. Što bi u konačnici ova investicija za ova dva naselja trebala iznositi oko 158 miliona kuna bez PDV-a. Po pitanju vodizacije naselja, još uvijek, nažalost, nismo uspjeli izgraditi petu fazu projekta izvodnog zemljika, no eto, u dobroj suradnji sa vodovodom Zadar, ovih dana očekujemo novu potvrdu glavnog projekta, a i konačni dogovor sa Hrvatskim vodama u svezi dovršetka ovog projekta o kojem ovisi vodoopskrba Gorice, Zaseoka i naše susjedne općine ili Bjelovara, Vraštana i Tičina. Uskoro očekujemo poziv za rješavanje ovog pitanja izgradnje vodoopskrbe mreže naselja Gorica, a naselje Glavica je spojeno da glavni cjevovodi mogu podnositi zahtjeve za priključak na vodovodnu mrežu. Kako smo i najavili, u Debeljaku smo započeli sa stavljanjem zbrinjavanja mladih obitelji.
Projekti za izgradnju infrastrukture su pred samim krajem. Uskoro krećemo s temeljitim čišćenjem terena i informiranjem puteva. Krenuli smo i s uređenjem poljskih puteva kako smo i najavili. S ovim projektom nastavljamo i dalje sljedeće godine. Pred samim završetkom je izrada projektne dokumentacije za proširenje dječjeg vrtića u Sukošanu i novog dječjeg vrtića u Gorici. Također je i u projektiranju društvena zgrada u Gorici i Debeljaku. Asfaltiranje uži centar naselja Debeljak i novo formirani put prema igralištu u Glavici. Uređeno je i igralište u Maloj Makarskoj koje će uskoro biti i propisno ograđeno. U tijeku je i izgradnja tribina u Debeljaku i dovršetak uređenja prostorija NK Zlatna Luka u Sukošanu. Evo, i svi danas koji smo bili na groblju mogli smo primijetiti da je uređeni križ na groblju kojeg su uredili djelatnici našeg komunalnog poduzeća Zlatna Luka Sukošan. Pred kraj svog izlaganja želim još kazati nešto o našem strateškom dokumentu, a vezano oko prostornog planiranja. Mi smo ove godine ciljanim izmjenama i dopunama u zadnji trenutak ipak uspjeli zaštititi područje odmarališta Hrvatskih pošta, čime smo prostor zaštitili na način da se na tim zemljištima obavlja isključivo turističko ugostiteljska djelatnost. Hrvatske pošte su objavile način za iskazivanje interesa za kupnju, te povjerenstvo u sastavu Moja Malenkost, gospodin Tomislav Dražić, gospodin Šime Dijan, gospodin Marin Keran, uz suglasnost općinskog vijeća iskazalo interes ispred općine Sukoša prema Hrvatskim poštama. Svim silama smo nastojali razgovarati s predstavnicima nadležnog ministarstva, a nažalost u tome nismo uspjeli. U svakom slučaju postigli smo ključni cilj, a to je zaštita prostora u prostornom planu. Evo, već ćemo na sljedećoj sjednici općinskog vijeća donijeti odluku o izradi izmjena i dopuna prostornog plana temeljem novog zakona o prostornom uređenju, koji će definirati buduće prometne koridore i manje obuhvate urbanističkih planova kako bi po prioritetima u više faza mogli uređivati obnovu. Do sada nismo imali prema postojećim zakonima takve mogućnosti. Stoga ćemo maksimalno raditi na tome da se i obala krene uređivati. Pred samim krajem je izrada baze projekata sa apliciranjem prema fondovima EU, koji će se uskoro dati općinskom vijeću na razmatranje i usvajanje. Naveo sam gotovo najznačajnije projekte koje smo ostvarili u protekloj godini, a također moram kao i uvijek naglasiti da općina Sukošan već dugo radi na tome i nikada nije došlo u situaciju da nije financijska stabilna, nikada nismo nikome zakidali dotacije, a znate da značajne dotacije i potpore idemo, dajemo i župama, kulturno-umjetničkim društvima, dobrom vatrogasnom društvu, športskim klubovima, dječjem vrtiću, udruzi umirovljenika, dragovoljaca, udruzi slijepih, Crvenom križu, Gorskoj službi spašavanja, općoj bolnici u Zadru, domu za starije i nemoćne u Zemuniku, razne pomoći obiteljima te novčanim potporama za novorođenu djecu. I ove godine sudjelujemo u sufinanciranju prijevoza učenika zajedno sa Zadarskom županijom i Vladom, poticajem poljoprivrede te stipendijama učenicima i studentima. Evo i na kraju, ovdje ste mogli primijetiti ankete, makete, radova. Tu je pred nama 14 radova studenata Fakulteta građevinarstva, geodezije i arhitekture iz Splita pod mentorstvom profesorice Ive Latilović, a zajedno na ovom dijelu projekta zahvaljujemo Zadarskoj županiji koje su izdogovarali i financirale ovaj dio idejnih projekata prema navedenom fakultetu. Evo, sljedeći tjedan će 7 studenata ovdje izlagati svoje radove. Nadam se da vam je i poznato da je lokacija za proširenje ove škole cilj je izgradnje ovih dodatnih objekata da se nastava odvija u jednoj smjeni. Dakle, ta lokacija je iza škole što je utvrđeno i prostornim planom. Za navedene terene je izrađena procjena vrijednosti nekretnina, te sam dao nalog da se izvrši predparcelacija naših terena u Tusnici, nakon čega ću predložiti vlasnicima i općinskom vijeću zamjenu terena. Eto, na kraju, što drugo reći nego da idemo dalje, idemo raditi za boljitak svih žitelja naše općine.
I na kraju svima zahvaljujem, svim čimbenicima, županijskim, državnim, a vama, žitelji općine Sukošan, hvala na sabrijanju i potpori što nam daje dodatnu snagu i poticaj za rad. Također, svim žiteljima općine Sukošan čestitam dan općine, dan obrane 18. rujna, koji mi, niti na mladi naraštaj, nikad ne smijemo zaboraviti, sjećajući se posebno na sve naše poginule branitelje i civilne žrtve. Hvala vam. S nama je ovdje zamjenik župana Zadarske županije, gospodin Božidar Glonki, pa ga molimo da nam se malo obrati. Gospodine načelniče, gospodine predsjedniče općinskog vijeća, dragi domaćini, uvaženi gosti, ja vas pozdravljam sve zajedno srdačno i od srca. Zahvaljujem vam danas što ste me pozvali ovdje i posebno mi je drago biti s vama. Na današnji dan, naravno, emocije se vraćaju, sjećanje na onaj dan, 1991. godine, gotovo su živi. Bio je ovakav dan, vruć, topao, sunčan dan, da pamtimo svaki detalj. Svaki detalj. Ponovno se sjećamo iz godine u godinu toga, evo i malo prije mi je prijatelja moj ovdje, Sukošanac, rekao, sjećaš se ti tako i tako, toga i toga. Nažalost, svega se sjećamo. Sjećamo se naših dragih prijatelja kojih nema s nama više. Njima smo dužni, njima smo puno dužni. Oni su negdje gore i promatraju nas sada, gledaju. Gledaju sve što mi radimo. I gledaju ovo što sad Hrvatska danas ima. Gledaju ono što Hrvatska danas nije zaslužila. Gledaju ono za što su oni život dali, da bi neko to tako olako shvaćao, tako se prema tome olako ponašao. Međutim, i to će proći. Proći je to. Mi smo tu iz godine u godinu. Malo jesmo stari, rekao je ona kaže, malo godina, ali puno kilometara. Ali iskustvo, ali pored iskustva i godina, još imamo volje, još imamo snagu. Danas Hrvatska se gradi, Hrvatska napreduje. Općina Sukošan je svijetli primjer. Svijetli primjer što znači lokalna samouprava, što znači županije i kako to treba izgledati. Načelnik je rekao kako je protekao prošla godina, mi moramo iz godine u godinu biti bolji i kvalitetniji. Gospodine načelniče, vi znate da je županija uvijek na pomoći. Koliko može pomoći, mi smo tu. Sigurno da ovi programi koji su pred nama, da ćemo ih zajedno napraviti. Ono što mi možemo iz naših skromnih trenutno prihoda, a nadam se da neće tako i biti, ćemo završiti u tijeku ove godine. Ovih vaših 300.000 noćenja koliko ste imali ove godine ćemo dati sve od sebe da dogodne bude još više. Vrijedni su Sukošanci, imali su poljoprivredu od uvijek, imaju i danas, danas je to turizam i poljoprivreda, to je jedna osobina koja se otvara budućnost Hrvatske. Evo, dragi prijatelji, s obzirom da je danas blagdan, da je fešta, da je dan općine, ne bi duljio. Želim vas pozdraviti sve zajedno, želim vama Sukošancima, Sukošankama i Sukošancima, Goričanima, Glavičanima, Debeljačanima, čestita dan općine, da želim vam mira, zdravlja, blagoslova, da sa svojim prijateljima se danas dobro provedete. I završit ću ovo nadahnuti današnjom Euharistijom. Čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas. Hvala vam.
podići moju meritvi. Prije će se raspat lanko na umoru, nego ljubav draga, što je u srcu mom. Nego ljubav draga, što je u srcu mom. Veselo, veselo, ej veselo, a ne vredaj toliko, ljubav među nama, srce je veliko. Ljubav među nama, srce je Sukošan, gospodina Josipa Trbaninu, da nas izvijesti o odluci općinskog vijeća o dodjeli javnih priznanja. Evo sam hvala i pozdravljam u ime komisije za